uz korupciju, nepotizam i besperspektivnost koju mladi vide u nemogućnosti zaposlenja ili pronalasku kvalitetnijih radnih mjesta, pri iseljavanju mladih kao jedan od najrasprostranjenijih problema pokazalo se upravo stanovanje, odnosno nemogućnost da se stambeno osiguraju, osamostale i riješe roditeljskog doma. Hrvatska je rekorder u postotku mladih od 16 do 29 godina koji žive sa svojim roditeljima, a posljednjih godina svjedoci smo eksplozije cijena nekretnina u Hrvatskoj s posebnim naglaskom na 4 velika grada, znači Zagreb, Split, Rijeka i Zadar. 2000 kuna mjesečno mogu zaraditi studenti bez da njihovi roditelji izgube porezne olakšice. Mi vidimo tri problema s ovim. Prvo je što tri mjeseca nakon ne vidimo još uvijek, nažalost, rezultat ove mjere. Drugi je da se u zaključku koji je u vezi s izmjenom pravilnika o porezu na dohodak, studenti uopće ne spominju. Taj zaključak je nedavno izašao, pa se naravno nameće pitanje što se uopće događa s ovom mjerom. Treća razina problema je što čak i kada bi se ova mjera sada provela i kada bi vlada ispunila svoje obećanje, mi smatramo da to nije dovoljno. Zato što je prema Državnom zavodu za statistiku granica siromaštva 36.461 kunu godišnje. Stoga mi predlažemo da se zapravo neoporezivi taj prihod studentski godišnje poveća sa 15 na 36 tisuća. Također bi iskoristio priliku da, kao što je Lovro već najavio, pozovemo vladu još jednom da krene u neku vrstu stambene politike. Mjera koju mi vrlo rado ističemo su zapravo stanovi za najam, koji bi onda omogućili mladim obiteljima i mladim osobama koje ne mogu ili ne žele ući u kreditno ropstvo, tako reći, da riješe svoje stambeno pitanje. Nove godine preko 6000 studenata, nažalost, nije primljeno u studentske domove. Kada to pogledate, to je gotovo 1/3 studenata koji su prijavili nisu ostvarili pravo na smještaj u studentskim domovima. U Hrvatskoj taj postotak je 9%. Dakle, ponovo smo na začelju Europske unije. Oni koji nisu mogli ostvariti smještaj u studentskom domu, oni su bili primorani potražiti privatni smještaj i to je primjerice, na Zagrebu vam to izgleda tako da za jedan studentski stan od 30 kvadrata su morali izdvojiti od 3 do 5000 kuna, što je ogroman iznos i što za naše studente i njihove obitelji predstavlja ogroman financijski teret.